Crvenkapica. Jednom davno, daleko na selu, živjela je lijepa djevojčica. Zdravo, dobar dan! Zdravo, Crvenkapice, dobar dan! Zdravo, dobar dan! O, ti si. Uvijek si tako vesela, Crvenkapice. Hvala! Naravno, kao i sve djevojčice imala je i ona pravo ime, ali stalno je nosila crvenu kapuljaču, pa su je ljudi prozvali Crvenkapica. Dobar dan, kravice! Ali zašto je ona toliko voljela svoju kapuljaču? Razlog je vrlo jednostavan. To je zato što... Bog, bako! Zdravo, mama, dobrodošla. Konačno sam završila tvoju jaknicu pa sam je donijela. Hvala, kako je lijepa! Probaj, kako ti stoji. Lijepo izgledaš, savršena je. Da, dobro ti stoji. Stvarno? Hvala, Pako. Od sada ću nositi svaki dan. Hvala ti. O, jako mi je drago što ti se toliko sviđa. Sav moj trud je nagrađen. To je bio razlog što je Crvenkapica toliko voljela svoju kapicu. Ali jednog dana stigle su tužne vijesti. Što je bilo? Baka je bolesna. Da, jest. Je li jako bolesna? Ne, čini se da se oporavlja. Ali mislim da neće moći neko vrijeme dolaziti. Ono? Evo, malo hrane. Kolač i boca vina. Odnijećeš joj. Ja ću odnijeti. Sigurno će ozdraviti nakon što je posjetiš i nakon što kuša ovu hranu. Što kažeš? Da, odmah ću krenuti, mama. Požurit ću. Odi odmah. Ali slušaj me. Idi ravno do njene kuće. Ako ćeš lutati naokolo, ispašće ti boca i baka onda neće biti sretna. Ne brini se, mama. I pozdrav je u moje ime. Svakako je poželi da se brzo oporavi. Jel tako? Dobro hoću, mama. Jako si dobra. Bok, mama! Zdravo, čuvaj se! Hej, Crvenkapice, baš sam ispekla kolače. Dođi probati. Hvala, ali danas moram ravno do bakine kuće, u žurbi sam, teta. O! Hej, Crvenkapice, hoćeš li loviti ribe s nama? Ne, hvala, ne mogu danas. Bakina kuća nalazila se u šumi. Put do nje bio je dug. Bio je to lovac koji je lovio u šumi. O, iznenadili ste me. Zdravo, ti si Crvenkapica, zar ne? Oprosti ako sam te uplašio. Ba gdje ćeš tako sama u šumi? Krenula sam u posjet baki. Dobra si, djevojčica, ali moraš biti oprezna.
Ovom šumom luta veliki zločesti vuk, znaš? Vuk! Joj! Da, i uvijek je gladan. Najviše voli jesti malene djevojčice, kao što si ti. Aaaa! A joj! Zato budi vrlo oprezna, Crvenkapice. Dobro, hoću, lovče. Vidimo se. Doviđenja, gospodine lovac. Zdravo, malena. Upamti što sam rekao. Hoću. Da me onaj lovac vidio, sigurno bi me ubio. Opasno. Dovoljno je debela, izgleda vrlo ukusno. Htio bi odmah pojesti, ali moram se paziti lovca. Rekla je da ide u posjet baki. Onda ću morati pojesti baku zajedno s njom. Da bi ih pojeo, moram učiniti ovo i ono. Današnji ručak će biti uzbudljiv, imam ideju. Vuk je smislio zao plan i otišao je ispred Crvenkapice. Sačekati je u zasjedi. Nakon nekog vremena dvoje su se susreli. Crvenkapice, Tko je to? zdravo. Vuk, zločesti Vuk! Stani malo, nije istina, ja nisam zločest, već jako dobar vuk. Što? Dobar Vuk? Za to nisam čula. Da, tako je. Lažeš, ti si gladni Vuk. Mogu ti ću trbuh. Ne, to je bila ona ptica na drvetu. Nema nikakve ptice gore. Pobjegla je jer se prepala tvog glasa. Ozbiljno? Ne vjerujem ti baš, Vuče. Razmisli malo. Da sam zločesti vuk, odmah bih te pojeo. Ne bih s tobom razgovarao. Pa da, ne znam baš. Još mi ne vjeruješ. Pošto mi vukovi odavno činimo zlo, sad ne možeš povjerovati da postoji dobar vuk. Jao. Vjerujem ti si dobar Vuk. Jako dobar Vuk. A? Hvala, Crvenkapice. Usput, kamo si krenula? Krenula sam u posjet baki. Vidi. A gdje ona živi? Duboko u šumi, pokraj 3 velika hrasta. Tamo je njena kuća. O, a što joj to nosiš? Kolač i bocu vina. Je li to sve? Je li to sve? A što bih još trebala nositi? Pa ima još nešto. Pogledaj ovo cvijeće. Znaš li ti kako sve lijepo cvijeće raste u ovo doba? U pravu si. Znaš li koliko će tvoja baka biti sretna ako joj doneseš neki lijepi buket? U redu. Kad osjeti taj divan miris, odmah će ozdraviti. Da, sigurno. Slušaj me, idi ravno do bakine kuće. Da, ali ako baki ubirem cvijeće, bit će joj drago. To je za ozdravljenje. Hvala ti na savjetu, stvarno si dobar Vuk, ti, Vuče u šumi. Ovo cvijeće je predivno. I ona tamo. Ja, kako je lijepo. Nije mi trebalo puno da je uvjerim i dobro prevarim. A sada do bake. Idemo brzo. 3 hrasta. Sigurno je to.
Ja sam bako Crvenkapica. Donila sam ti kolač i bocu vina. O, lijepo iznenađenje, Crvenkapice. Vrata su otvorena, uđi. Ta, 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 ta. La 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 la. Čekajte me, ptičice. Kako je divno. Kruna moja, kruna, prekrasna kruna. Kruna od cvijeća, prekrasna kruna. Crvenkapica je potpuno zaboravila na obećanje koje je dala majci. La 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 la. Načinit ću jogrlicu. Za to vrijeme u bakinoj kući Već dugo nisam imao ovakvu večeru. Sad mi je još ostala Crvenkapica za desert. O, trebala bi stići svakog trena. Pripremi se, ova. Jesam li lijepo? Što još fali? Čekaj da vidimo. Savršeno. La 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 la. La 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 la. Baš je zabavno. No, moram ići. Žao mi je, društvo. Vidimo se kasnije, ja moram požuriti. Crvenkapice, zdravo. Drugačije je. Crvenkapice, zdravo. Crvenkapice, zdravo. Tako. Zdravo, Crvenkapice. Bako, bako. Stigla je. To sam ja, Crvenkapica, došla sam ti u posjetu. O, kakvo iznenađenje, Crvenkapica, otključano je, uđi. Baka ima čudan glas. Stvarno je bolesna. Zdravo, bako. Došla sam ti u posjetu. Donijela sam ti ukusan kolač koji je mama ispekla, vino i cvijeće koje sam ubrala u šumi. I sve to samo za tebe, da što prije ozdraviš. Puno ti hvala, dušo. O, bako, kako imaš velike uši. O, to je zato da te bolje čujem. A kako imaš velike oči, bakice moja. Zato da te bolje vidim. A bako, kako imaš velike ruke. Zato da te mogu bolje zagrliti. Ali ne mogu vjerovati da, bako, imaš tako ogromna usta. Nikad nisu bila tako velika. Tako da te lakše pojedem.
sad sam stvarno sit. Nakon obilne večere malo mi se spava. Lijepo ću spavati. Dakle, danas nisam vidio onog zločestog vuka. A, ono je kuća Crvenkapićine bake. Pitam se je li sigurno stigla. Čudno, baka danas jako glasno hrče. Posvuda sam te tražio, danas ću te ubiti. Naučit ću ja tebe da ne napadaš nevine djevojčice. Ti... Tada se lovac sjetio kako bi baka i Crvenkapica mogle biti u trbuhu strašnog vuka. Možda ih mogu spasiti. Čini mi se da... Uzet ću ove škare. Lovac mu je razrezao trbuh. I onda... Konačno sam slobodna. U trbuhu je tako mračno. Bilo je grozno unutra. Spašene smo. Pako! Pakice! Crvenkapice. Pako, dobro si. Sada je sve u redu. Hvala vam što ste nas spasili, lovče. Da niste došli, tko zna što bi bilo s nama. Vjerujte, tog vuka lovim već dugo vremena. A što ćemo sada s njim? Ovako? Moramo ga nekako kazniti. Moramo ih skupiti što više. Evo ga. Crvenkapica je ispred kuće sakupila mnogo kamenja, koje su zatim stavili vuku u trbuh. Hej ti, ne ustaneš li ovog časa, ubiću te. Da znaš. Da, gospodine. Ne mogu hodati. Ne mogu. Ne mogu. Priča se da od onda nitko nije vidio vuka u toj šumi. Bakice, osjećaš li se sada bolje? Da, puno mi je bolje jer znam da si ti dobro. I zato što si mi donijela onaj divan kolač i vino. Baš mi je drago.
Crvenkapica je tada obećala kako će uvijek slušati majku i nikada više neće skretati s puta.